Dakle, prije dva tjedna sam imao presicu na ovom istom mjestu i postavljeno mi je isto pitanje vezano uz liste, pa onda u ponedjeljak i reći ću potpuno isto što sam govorio tada. Liste nisu definirane, niti će biti definirane još neko vrijeme. Niti za parlament, za Hrvatski sabor, niti za Europarlament. Što se tiče Hrvatskog sabora, imamo jedan poseban problem vezan uz to, a to je činjenica da ne znamo kada će biti izbori. Dakle, mi smo ušli u izbornu godinu. Do isteka ustavnog roka, kada se izbori moraju održati, otprilike je 8 mjeseci i par dana. Otprilike. Od vladajućih nismo čuli kada planiraju održati izbore. Da, možemo reći, njihovo zakonsko pravo je da sa time kalkuliraju. Ali koliko je to legitimno? I tu se opet vraćamo na onu priču o tome u kojem smjeru ide hrvatska demokracija. Gazi se sloboda medija, igra se sa datumom izbora, otvoreno pripadnici vladajuće stranke, Plenković i Jandroković, govore da se kalkulira sa dolaskom aviona koji nisu kupljeni njegovim privatnim novcem, nego iz proračuna, novcem hrvatskih građana i planira se to koristiti u izborne svrhe. Dakle, mi se nalazimo doslovno na korak od toga da država dođe do onog što imamo u Mađarskoj i u Srbiji. Liste za izbore biti će definirane nakon što, govorim naravno o saboru, budemo znali kada su izbori. Do tada to nam nije prioritet.